Posljednje moderatorsko pitanje, isto se tiče EU, konkretnije politike financiranja znanstvenih istraživačkih projekata u EU. Naime, na tribini nedavno organiziranoj u povodu prijedloga novog pravilnika o izboru znanstvena zvanja dobili smo informaciju kako u sljedećem ciklusu financiranja znanstvenih istraživačkih projekata u EU, dakle FP8, odnosno 8. okvirnog programa, kako su dakle isključene društvene i humanističke znanosti iz financiranja unutar tog programa. I za profesora Flegu, naglasila za koga pitanje. I zanima nas kako komentirate sve veći pritisak na društveno-humanističke znanosti u smislu financiranja, ukidanje programa i odsjeka širom Europe humanističkih i društvenih i kako su vam predviđanja s obzirom na situaciju u Hrvatskoj, dakle, s obzirom na kontekst domaći. Pa ja mislim da kod nas još uvijek vlada da odnosi je da se ništa ozbiljno ne može napraviti u društvu bez društvenih i onda društvenih znanosti i humanističkih disciplina. Tako da, ja mislim da ja ne vidim nikakvu posebnu opasnost. Vidim opasnost ukoliko nekakav projekt na koji potrošite 2 ili 3 milijuna kuna vam bude plaćen 140 milijuna kuna. Onda se ta znanost kompromitira ili to područje kompromitira, ali osim toga ne vidim nikakvu opasnost za ukidanje, za restrikcije. Mi moramo razmišljati o nečemu drugome. Moramo ozbiljno razmišljati o mreži visokoškolskih ustanova. S jedne strane, imamo užasno lošu kvalifikacionu strukturu stanovništva. S druge strane, imamo jako puno visokih škola, neću reći sveučilišta, ali nekih studijskih programa koji ne ispunjavaju zakonske obaveze. Imamo nekoliko visokih škola koji ne ispunjavaju niti jednu zakonsku obavezu. Dobili su dopust. Mi imamo visokih škola koji imaju 1 do 2 stalna nastavnika. Mi imamo nastavnike, pa čak i bivše pomoćnike ministra, koji su predavali 11 predmeta. Unutar radnog vremena od 60%. 40% su bili na jednom drugom radnom mjestu. Mi imamo nastavnike torbare, koji hodaju od jednog do drugog fakulteta i tamo predaju i ne bave se znanstveno-istraživačkom djelatnošću. A to im je uračunato u plaću. Sad, razapeti između potreba i stvarnih mogućnosti, treba donijeti nekakvu odluku i treba reći ovo možemo, ovo ne možemo, ovo bismo htjeli, a da vidimo šta od ovoga što bismo htjeli biti. Ali jedna od ključnih pouka sa ovim zakonima je neizdrživost improvizacije. Improvizacija uvijek može biti, i vrlo često može biti izraz inventivnosti, dosjetljivosti itd. Ali u krupnim društvenim pitanjima improvizacija ne bi smjela biti na djelu. Zadnjih nekoliko godina nemate doli improvizacije. Gotovo niti jedan zakonski projekt nije popraćen analizom. Kako je postojeće stanje, koje su njegove dobre strane, koje su njegove loše strane, što se zakonom želi postići, u kojem vremenu će se, kojim koracima dosezati ciljevi predviđeni ili propisani zakonom, koliko će to koštati i ko će to izvoditi. Gotovo niti jedan zakonski projekt nije popraćen analizom. Mi smo se morali domišljati što se hoće ovim zakonima. I onda smo morali deducirati. Da bi nas u siječnju ministarstvo prosvjetlilo ne nekakvim dokumentom ili papirom ili obrazloženjem zakona, nego slajdovima. A osnovna poteškoća sa slajdovima je što cijeli niz nas nije bio dorastao figurativnom jeziku slajdova, a nismo mogli povezati ono što piše na slajdovima s onim što piše u zakonima.
ajde da se budemo iskreni. Jedna od velikih tragedija u ovoj zemlji je da cijelom nizu područja ima sposobne ljude koji vrlo rijetko ili gotovo nikada ne dolaze na odgovorne pozicije. A na odgovornim pozicijama je cijeli niz nesposobnih. Mi 4 godine iz opozicije trubimo da je kvalifikaciona struktura u Hrvatskoj neadekvatna. Jer prvostupnik završava višom stručnom spremom, koja A ne postoji u Europi i koja B ne postoji niti u Hrvatskoj. Niti jedan natječaj vam nije raspisan za višu stručnu spremu, je za ili srednju ili visoku. I 4 godine nijedno uho u ministarstvu ne čuje taj vam. Drugače govoreći, nema elementarne inteligencije koja bi uspjela sagledati postojeće stanje stvari, a kamoli izlazak iz toga. U svijetu se uvriježilo dvostruko mjerilo financiranja obrazovanja i znanosti. Što se obrazovanja tiče, možete mjeriti koliko država izdvaja za javno obrazovanje ili koliko se unutar cjelokupne države izdvaja za obrazovanje u postocima bruto nacionalnog proizvoda. Ili možete izračunati koliko se novaca izdvaja po studentu ili po učeniku. Ako gledate s ove obratne strane odozdola, Hrvatska stoji jako dobro ili u samom vrhu. Po studentu izdvaja 3200 eura, Slovenija 6000, Austrija 10.500, skandinavske zemlje gotovo sve iznad 20.000. Troškovi znanstvenog pogona, instrumentarija, infrastrukture su najviše u cijeloj Europi u Sloveniji. Rade koji su tu i tamo u osnovnim novacima. I mi šta sad možemo za 3200? I onda zapravo imate ovo mjerilo o kojem je Vesna govorila. Proklamirajte šta god hoćete, ali pogledajte u proračun i znati ćete koliko je ta proklamacija ozbiljno shvaćena i zapravo koliko se na njoj ozbiljno radi. Ja mislim da ovo je trenutačno stanje sa financiranjem velikih znanstvenih projekata, jer je zapravo u razvijenom svijetu postavljen interdisciplinarni pristup u velikim projektima. Hidrocentrala se danas ne radi bez sociologa, povjesničara umjetnosti, ekologa i dakle, različitih stručnjaka. Nisu samo građevinari i elektroinženjeri u pitanju. Jer je jasno da se bez cijelog niza društvenih uvida, kako društvenih pretpostavki, tako i društvenih konsekvencija odgovarajući velike investicije, ta velika investicija ne može se raditi. I ja bih, kolegice i kolege, zapravo predvidio zato da izvučemo pouke iz ovakvog pristupa i ovakvog postupanja sa zakonima. Ja sam zajedno svjesno uvjeren da od ovih zakona neće biti ništa. Iz dva razloga. Prvo, pitanje je koliko će ovo sve skupa trajati, da li se sad možemo, mislim ova vlast, da li se sad možemo baviti nečim tako neozbiljnim kao što je znanost i visoko obrazovanje. I drugo, naprosto je nepristojno da stara vlast određuje novoj vlasti što će raditi. I stoga nije moguće da se ti zakoni donesu bez konsenzusa. Dakle, bez suglasnosti opozicije. A da bi kojim slučajem bili dobili suglasnost opozicije, vladajući bi najprije morali riješiti otpore u svojim redovima. I ja sam sam bio iznenađen kako su vladajući i zakonodavna zajednica reagirali na ove predloge zakona ili na predloge. Dakle, ja mislim da od tih zakona biti neće ništa, ali si dobro pamtimo iskustvo s jedne strane pokušaja
da se na mala vrata proguraju neki interesi. Riječ je o dosta konsekventnom nastojanju reetatizacije i recentralizacije već onako centralizirane Hrvatske. Pazite, mi nakon 20 i nešto godina, kada su državni instituti pretvarani u javno, zadnje na red došla, ako se ne vjerujem, Hrvatska televizija. Vraćamo zakonski državni institut, koji se pritom još bave upravno-administrativnim poslovima. I tako dalje, tako dalje. Dakle, ili vraćamo, pazite, mislim, osim ovih naših akademijskih posao, zakon je elementarno protivustavan. Ja sam uspio izbrojiti 8 protivustavnih postavki, pravnici mi kažu da ima 11. I ne može zapravo Sabor donositi odluke koje su evidentno protivustavne. To meni se čini da je nedopustivo. Stjecajem ovakvih i jednakih okolnosti, ja sam u jednoj grupi koja se na razini Vijeća Europe, dakle mnogo šire nego Europska unija, bavi pitanjem i obrazovanja, i visokog obrazovanja i dva tjedna, mislim da ponovno imamo sastanak, o pokušaju definiranja nečega što se naziva Europski prostor visokog obrazovanja, European Higher Education Area. I na dnevnom redu je vrlo ozbiljna rasprava o redefiniciji institucionalne autonomije i akademskih sloboda. I u vrijeme kada 47 zemalja Vijeća Europe, a unutra su i sve članice Europske, traže nove autonomne ovlasti za institucije visokog obrazovanja i znanosti. I ako bih trebao rezimirati diskusiju u dvije, tri točke, onda mogu reći da se ona sastoji u tome da akademske institucije dobivaju veću slobodu, a javna vlast veću obavezu da osigura optimalno funkcioniranje održivosti i održivosti tih institucija znanosti i visokog obrazovanja, mi na jedan put regrediramo. I to je treći razlog zbog kojeg mi se čini da je ovaj zakon neupravljiv. Dakle, s jedne strane, ja mislim da pouka ovog zbivanja treba biti neodrživost improvizacije sa ključnim društvenim pitanjima, a druga, koja je vjerojatno vama strašno bliska. Ako nam je loše, onda nam je najvećim dijelom loše zato što o lošemu šutimo. I kad nečem ukazujemo, no pa saran, onda je uglavnom, ako smo dovoljno jaki, dovoljno artikulirani, onda to bude slučaj. I stoga mi se čini da ne treba dopustiti vlasti da zaboravi, zapravo u službi javnih interesa na koje se osim toga je zakljela tijekom njezinog preuzimanja.